kada krene se raditi, prije nego što se krene raditi bilo koji plan, bez obzira da li je riječ o novom planu ili izmjenama i dopunama, donosi se odluka. Tu odluku u konkretnom slučaju donosi gradska skupština i u toj odluci treba pisati zašto se taj plan radi. Što su teme plana, što će se u planu dešavati i između ostalog koje stručne podloge potrebno napraviti da bi se plan mogao zaista i napraviti i kasnije i donijeti. 28. prosinca 2013. godine je donešena odluka u kojoj je definirano zašto se radi izmjena i dopuna GUP-a grada Zagreba. U toj odluci, ja sad neću ulaziti u detalje, ali možemo podijeliti u dvije grupe razloga. Jedna grupa razloga je vezana uz legalizaciju, da se preispitaju određene stvari da bi se što više kuća moglo legalizirati, a druga grupa je bilo vezana uz određene gradske projekte i uz određene projekte vezane uz daljnje financiranje od strane Europske unije. I tada je u toj odluci rečeno da je preduvjet da bi se to moglo napraviti, potrebno napraviti cjelovitu studiju prometnog rješenja grada Zagreba, prvenstveno s naglaskom kako i što planirati garaže i sve ostalo. Dakle, od studenog 2013. do svibnja 2015. godine mogli su se raditi studije, mogli su se napraviti analize, pritom napominjem da je to sve u rukama stručnih tijela grada Zagreba. Dakle, na to ne treba raditi niko drugo nego gradski zavodi, postoje dva gradska zavoda, postoji ured za strategijski razvoj, dakle postoji niz ljudi koji to trebalo raditi. Da bi sad u svibnju, nakon što je napravljen jedan prijedlog izmjene GUP-a, nakon što je taj prijedlog izmjene GUP-a prošao javnu raspravu, ali to sve možemo zaboraviti, kao da se ništa nije činilo. Sada u svibnju ponovo dolazi na gradsku skupštinu prijedlog odluke zašto će se raditi izmjene i dopuna GUP-a, u kojem kaže ta više podloga s osnova prometa nama ne treba, mi ćemo bez toga donijeti odluke što i kako će ići pojedini gradski projekti. Dakle, kada je pitanje tu malo prije nego što smo krenuli službeno, smo se malo šalili što nas smeta. Smeta nas samo nerad. Dakle, ne smeta nas ništa drugo. Svi trebaju raditi svoj posao. Dakle, od studenog 2013. se su mogle napraviti stručne podloge, temeljem tog stručnog podloga mogle su se napraviti kvalitetna rješenja u GUP-u, provesti javna rasprava, ona javna rasprava koja je provedena kao da nije provedena, mora se provoditi nova ili je prošao rok, provesti javna rasprava i donijeti GUP. Ne trebaju biti, ako netko kaže ja nisam spreman, kao što su sad u obrazloženju rekli, da im treba danjih 6 do 12 mjeseci da naprave određene podloge. Tad je vrlo pristojno reći mi nismo spremni, nemamo pojedine podloge, nemamo pojedine, dakle, stručne analize napravljene i nikom ne brani da kaže ova izmjena i dopuna GUP-a će se provesti samo na činjenicu, tri činjenice može reći. Jedna činjenica je rješenje legalizacije, druga činjenica je rješenje dva gradska projekta koja su spremna i treća činjenica je, ne znam, nešto što je hitno, a ovo ostalo ćemo raditi drugi put. Ali sa stručnog aspekta je apsolutno neprihvatljivo da neko sad nakon godinu i pol kaže ne, ja nisam napravio podloge, dalje ću nešto raditi, ali podloga nemam i ne znam kad ću ih napraviti. To vam piše u obrazloženju. Dakle, u obrazloženju točno piše mi trebamo sljedećih 6 do 12 mjeseci i radit ćemo dalje GUP kojim ćemo definirati prometno rješenje bez podloge kako to prometno rješenje treba biti. To vam otprilike znači ko da ja dođem kod nekakvog projektanta i kažem čuj daj mi napravi kuću. On me pita za koliko ljudi. On kaže, ja kažem pa baš ne znam koliko će ljudi živjeti, možda će živjeti 4, a možda 8. Pa hoćeš prizemlje kad? Pa baš i ne znam, pa ajmo vidjeti. Dakle, to nije posao. Ja sam to probala i plastično objasniti o čemu je riječ. Tema ovog je samo da svako radi svoj posao. Sve je u alatima služba grada Zagreba. Postoje stručne službe, službe koje su isključivo plaćene, isključivo rade to i oni su sad u ovom obrazloženju rekli ne, mi to nismo napravili i ne znamo kad ćemo napraviti. Evo, toliko. Mislim da sam bila vrlo jasna i vrlo plastična o čemu je riječ. To drugim riječima znači sljedeće. Sad će ići odluka. Nakon odluke će ići objave javne rasprave. Nakon objave javne rasprave će ići javna rasprava. Nakon što ide javna rasprava se ponovo mogu određene primjedbe reći i to je pitanje kada ćemo GUP imati. Ako se izmjena i dopuna GUP-a, ako je nešto jako hitno, to hitno se može napraviti u 6 mjeseci. Ali ne može biti nešto jako hitno, a onda otvoriti užasno puno problema.
Ja bih se htjela osvrnuti na činjenicu da nas i gradonačelnik i zamjenica gradonačelnika stalno uvjeravaju zapravo da grad funkcionira i da je sve u redu, a teme nam se kontinuirano vraćaju na dnevni red. Od različitih pilot projekata, odluka i strategije o otpadu, od selekcije otpada do prikupljanja, do odlaganja otpada i načina naplate otpada, što i dalje ne funkcionira i nemamo postavljen sustav, do malo prije naglašenog GUP-a, gdje se zapravo razvlačimo od jedne javne rasprave do druge javne rasprave bez donošenja ikakvih odluka, do različitih prometnih studija za rješenje prometa u centru grada ili energetske obnove, ili ponovljenog dugovanja Cibone koje i dalje nije riješeno. I želimo samo naglasiti da mi smatramo da grad apsolutno ne funkcionira, da stagnira i ne donosi odluke koje treba zbog kontinuirane političke krize, ali i zbog aktualne pravne neriješene krize i pravnih odnosa između gradonačelnika, pročelnika i gradske uprave. Te se zbilja nadamo da ćemo nekakvo rješenje uskoro imati na vidiku, jer ovako više ne možemo. I nadamo se da cijela ova pravna zavrzlama zapravo nas neće dovesti ponovo u situaciju da se sve odluke donose netransparentno i na kraju ovisimo isključivo o samovolji jedne osobe u Zagrebu. Na ovoj sjednici ponovno nema svetica, dakle nema jedne točke o kojoj se već nastavno na ove naše stavove godinama govori. Ne zaboravimo da su svetice i cijeli postupak oko svetica krenuo u siječnju 2014. godine. Dakle, ne 15. nego 14. Dakle, usprkos svim mogućim uvjeravanjima, prije 10 dana je bila sjednica skupštine, izjava gradonačelnika da će se svetice riješiti, ništa nije riješeno. Da pače, mi kao gradski zastupnici saznajemo samo iz medija, na svu sreću, barem iz medija, da su nekakvi navodni dogovori postignuti. Ništa o tome ne znamo i to je samo dokaz kako se funkcionira u gradu Zagrebu i kako gradska uprava ne radi svoj posao. Na to ćemo stalno upozoravati. Kao što se na ovoj skupštini neće raspravljati niti o onom problemu koji je istaknut isto tako na posljednjoj sjednici skupštine, kao i u medijima, a to je da nema govora uopće o stanju u sportu grada Zagreba, iako postoje ogromni problemi u financiranju pojedinih sportskih klubova, kao što su vaterpolisti Mladosti, svi ste više manje upoznati sa tim problemima, rečeno je raspravljat će se, donijet će se odluke, ponovno se ne raspravlja, čak i ako sam dobro pročitao, rečeno da gradska skupština o tome nema što raspravljati, da će to riješiti klub sa resornim gradskim uredom. Pa bi ja pitao zašto to već onda nije riješeno. Taj isti ured koji nije mogao riješiti probleme tog kluba će sad rješavati probleme odjedanput. Baš me zanima kako. Vidite plan, izmijenjeni plan restrukturiranja, odnosno predstečajne nagodbe Cibone. Mislim da će ta rasprava biti jako zanimljiva, s obzirom da ja nisam kao gradski zastupnik uvjeren da su nama ikada zapravo rečeni i pravi podaci o stvarnom dugu Cibone, o tome koliko je zapravo novaca tamo izgubljeno, ko je te novce izgubio i nikada neću prihvatiti činjenicu što se govori da je za stanje u Ciboni krivi oni prije gradonačelnikove prinudne uprave kluba. Mislim da ćemo o tome sutra otvoriti neke nove teme, a potkrepljenje nekim novim saznanjima. Dakle, ja osobno smatram da gradska uprava apsolutno ne funkcionira u gotovo svim svojim segmentima, pogotovo u segmentu kako prostornog planiranja, tako i u segmentu sporta i, nažalost, kulture, što se u zadnje vrijeme ponovno otvara. Ja ću samo napomenuti da sam na zadnjoj sjednici Skupštine otvorio jednu temu koja je nakon toga medijski istaknuta, a to su problemi u kulturnim ustanovama, odnosno ustanovama u kulturi grada Zagreba i njihovim više milijunskim dugovanjima o kojima nitko u gradu nije osjetio potrebu obavijestiti kako nas koji smo članovi Odbora za kulturu Gradske skupštine, tako i gradske zastupnike. Ponavljam, radi se o jednom slučaju koji je za sada poznat, bojim se da će ih biti više, radi se o gradskom kazalištu Komedija, koje je u ovom trenutku dužno više od 5 milijuna kuna svima mogućim, dakle svojim ljudima koji tamo su zaposleni, koji rade, sa vanjskim suradnicima bez kojih ne mogu odigravati predstave, i o tome nitko ne vodi brigu i nitko ne želi rješavati te probleme, kaže da je sve u redu. Ja se bojim da ćemo vrlo skoro, osim sporta, morati imati posebnu raspravu o stanju u ustanovama kulture grada Zagreba, jer su problemi očito je jako, jako veliki. A i završavam nastavno na stanje u sportu. Mi kao zastupnici smo, i žao mi je zato što nema rasprave, jer se ona očito izbjegava, dobili isto tako jedan dopis, vrlo ozbiljan i vrlo utemeljen i argumentiran dopis rukometnog kluba Zagreb. To su svi klubovi zastupnika i svi zastupnici dobili, gdje oni upozoravaju na
vrlo čudne kriterije financiranja vrhunskog sporta u gradu Zagrebu i probleme s kojima se oni kao najtrofejniji naš klub susreću u svojim ostvarenju programa za koje dobivaju novce iz gradskog proračuna, gdje su oni kao klub morali čak plaćati sudske odštete zato što su potrošili neke novce koje zapravo nikada nisu ni dobili. E pa ja bih zbilja volio da se konačno o tome razgovara javno, da svi znamo što se zapravo događa kako u sportu, kako u kulturi, obrazovanju, tako i svim ovim užasno bitnim stvarima grada Zagreba. Za sve to je odgovorna gradska uprava koja ne radi svoj posao.